Poštovane kolegice i kolege, sjećate li se Fimi medije? Do tada najveće korupcijske afere koja je šokirala Hrvatsku. Sudski postupak trajao je godinama uz bivšeg premijera Ivu Sanadera za izvlačenje novaca iz državnih institucija i tvrtki, pravomoćno je osuđena i njegova stranka HDZ. Dogodilo se to prije 12 godina. Sjećam se riječi sutkinje na izricanju presude 2015. godine, kazala je da su Sanader i njegova skupina javne tvrtke godinama tretirali kao bankomat. Osim Sanaderovih nezasitnih financijskih apetita, otkrio se i skandalozan način kadroviranja u javnim tvrtkama u kojima je poslušnost stavljana ispred sposobnosti. Sve to, po sutkinjinim riječima, dovelo do toga da HDZ kao stranka na vlasti građanima naruši povjerenje u sustav te da se politička korupcija doživljava kao pravilo, a ne izuzetak. Financijska šteta koja se tada spominjala bila je oko 20 milijuna kuna. Kako to danas smiješno malo i daleko izgleda. HDZ je u međuvremenu svojim aferama dokrajčio povjerenje građana u sustav, a Fimi mediju iskoristio kao referencu za daljnju pljačku. Afera Fimi Media očito je bila ishodište, pilot projekt, probna akcija za HDZ, čije su afere do danas evoluirale, uznapredovale do puno većih financijskih iznosa. Bez obzira što je stranka pravomoćno osuđena za korupciju, njeni članovi nastavljaju istim smjerom bez ikakvog srama, sve dalje i sve više. HDZ kao da ima proizvodni pogon za korupciju, štanca aferu za aferom. Kako koja izbije, tako se otkriva cijeli lanac njihovih članova uključen u nju. Pa napomenimo, evo, vjetroelektrane, Josipa Rimac, izvlačenje iz europskih fondova, Gabrijele Žalac, Tomislava Tolušića, Dražena Barišića. Da ne spominjemo, na primjer, možda i zaboravljenog Lovru Kuščevića, nelegalnu štalu koja je u stvari bila vila s bazenom. Milijun ovdje, desetak milijuna tamo, 10 po 10 i tako smo došli do milijarde kuna i posljednje najveće afere sinom. Mogli bismo reći da je HDZ najbrže rastuća tvrtka za korupciju u Hrvatskoj. Oni su zapravo korupcijski jednorog, jedinstven primjer u svijetu, autohtoni hrvatski proizvod. Kad god dobijemo neku novu INU, dobijemo i cijeli lanac HDZ-ovih iskaznica upletenih u cijelu priču. To se podrazumijeva. Kad ujutro na portalima ili u dnevnim novinama pročitate da USKOK obavlja nekakva uhićenja, pretres na terenu, budite sigurni da je uključen najmanje jedan HDZ-ovac i da je glavna poveznica među svim uključenima upravo HDZ iskaznica. Od Fimi medije do INE poveznica je uvijek ista, HDZ iskaznica. Milijarda kuna je ukradena u INI. Zapitate li se jesu li ovi ljudi koji su privedeni jedini koji su trebali podijeliti tu milijardu? Ovo je pregolem novac da bi sve završilo kod četvrte razine upravljanja. Gdje su više razine upravljanja, dokle seže piramida i tko je na vrhu piramide? Jedan od razloga zašto se afere uspješno nastavljaju je taj što sva ta spektakularna uhićenja završavaju u dugogodišnjim sudskim procesima, tijekom kojih se dogodi da okrivljeni, čekajući presudu, uredno nastavljaju svoj posao. Neki od njih čak i napreduju na svom poslu, kao što smo vidjeli neki dan u slučaju sveučilišnog profesora optuženog u korupcijskoj aferi Indeks davne 2012. godine. Tek danas, punih 10 godina kasnije, stigla mu je presuda i zabrana rada na sveučilištu. Riječ je naravno o Osječkom sveučilištu, proslavljenom po plagiranim doktoratima, po kombima punim HDZ-ovaca koji iz Dalmacije su hitali tamo po vikend doktorate. Nadam se zaista da je konačno došlo vrijeme da HDZ-ove iskaznice prestanu vrijediti. Nadam se da naše društvo otvara oči, posebno oni koji povjeruju svaki put da se stranka pravomoćno osuđena za korupciju zaista bori protiv korupcije. Vjerujem da je ovo HDZ-u posljednji mandat, jer jasna je odluka ili HDZ ili Hrvatska. Hvala.